i ovo sve dolazi od otuda, od naplatnih kućica i od ozgara, od zvanoga Grabovca. Sve dolazi, sve se ovdje sliva, evo vidite sada, činjenica čista, niko ništa ne zataja, vidi se. Metar i pol dubok ponor u zemlji digao je na noge mještane Zvjerića u Ljubuškom. Propada tlo zbog vode koja se slijeva s autoputa. Njihovi posjedi nestaju u rupama, nestaju i zasađene kulture. Znači, ovo cijelo područje je uništeno, više ne može se ovdje ništa raditi. Obradivo zemljište nalazi se tik uz izgrađenu lagunu za slivne vode, no to je ne spašava od poplava. Dijeli ih svega nekoliko metara ograđenih žicom. Ovuda protječe voda, ali i pijesak koji nosi sa sobom. Znači sa 2 kilometra autoceste, to je baš premalo. Tako da kad se napuni, prelazi preko nje i plavi polje. Tu imam voćke i jednostavno sada dolazi i odozgo nosi pijesak u nje i vodu i... Mislim, voćka neće moći uspjeti. Biće još gore, kažu, kada promet koridorom bude i službeno otvoren. Nafta isprana s autoputa će preplaviti cijelu dolinu i onda joj neće biti spasa. Evo, onda će tek biti problem najveći i onda će se cijelo polje zagaditi najvjerovatnije. Tako da od ovoga, od najkvalitetnije naše zemlje na znači, mjesnoj zajednici Zvirići, ovaj veliki dos se zove, ona je stvarno najkvalitetnija zemlja, tu nema kamena, nema ništa, tako da će ovo biti upropašteno totalno. Žalili su se autocestama federacije i općinskim vlastima, još čekaju odgovor.